Славка. Thank you.
veselju krijem, da u bijeloj hosti tebe danas primit smijem. Da Isuse ispuni ovu moju želju, dođi k meni malenoj, dragi spasitelju. Dođi Isuse, dođi u srdašce moje, jer ja želim ostati uvijek dijete tvoje. Hajdemo, djeco, k spasitelju, sreću jedinu ćemo u njemu naći. On poziva sve malene, vruće želi k njima saći. Od Isuse, dobri, mili, tvoja nas osvaja dobrota. Odaj da našim stacama hodimo cijelog svog života. I Sina, Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga i zajedništvo Svetog Duha neka bude sa svima vama. Braće i sestre, danas je nedjelja, dan Gospodnji, 27. lipanj, 13. nedjelja kroz liturgijsku godinu A i ujedno u našoj župi je prva sveta pričast i završetak školske godine. Stoga ovu svetu misu ćemo prikazati u prvom redu za pokojnu obitelj Piščević. Zahvala Bogu da smo mogli sretno početi i završiti ovu školsku godinu. Ovu svetu misu prikazat ćemo za naše prvopričesnike, njihove roditelje, učitelje, nastavnike, profesore. U svetu misu prikazat ćemo ujedno i za sve naše poginule branioce vjere i domovine. A sada, prije svete mise, skrušimo se u svojim srcima i za svoje se grijehe pokajmo. A vi, draga djeco, prvopričesnici, vi ste se kroz 3 godine pripremali na svetu gozbu s Isusom. Jučer u svetoj ispovjedi Otac Nebeski obukao vas je u svadbenu ruho, u milost posvetnu. Izrazimo sada kroz pjesmu svoju zahvalnost za taj veliki dar i molimo još jednom oproštenje zbog grijeha, kako bi nam duša postala još ljepša za susret s Isusom u ovoj svetoj misiji. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, zato molim blaženu Mariju, vazda djevicu, sve anđele, milovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen.
slava Bogu na visini i na zemlji mir ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagoslivljamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje. Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine jedinorođeni, Isuse Hriste, Gospodine Bože, Jaganče Boži, Sine Oče, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu. Koji sjediš desne Ocu, smiluj nam se. Jer ti si jedini svet, ti si jedini gospodin, ti si jedini svevišnji, Isuse Hriste. Pomolimo se, Bože, po krštenju smo postali sinovi svjetla. Molimo te da nas nikad ne obavije tama zablude, već da uvijek svjetlimo istinom svima. Po gospodinu našem Isusu Kristu, sinu tvome koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vjekova. Knjige ponovljenog zakona. Mojsije reče narodu, sjećaj se svega puta kojim te gospodin, Bog tvoj, vodio po pustinji ovih 40 godina, da te ponizi i iskuša i dozna što ti je u srcu. Hoćeš li držati zapovjedi njegove ili nećeš? Ponizivao te i glađu morio, a onda te hranio manom, za koju nisi znao ni ti, ni tvoji oci, da ti pokaže kako čovjek ne živi samo o kruhu, da čovjek živi o svakoj riječi što izlazi iz usta gospodnji. I nemoj zaboraviti gospodina, Boga svoga, koji te izveo iz zemlje egipatske, iz kuće ropstva, koji te proveo kroz onu veliku i strašnu pustinju, kroz zemlju plamenih zmija i štipavaca, suhim i bezvodnim krajem, koji ti je izveo vodu iz stijene tvrde kao kremen, koji te u pustinji hranio manom, nepoznatom tvojim ocima. Riječ je gospodnja. Bogu hvala. Hvala. Svakoga hvali duša.
čo Gospodní tábor podiže. Oko njegovi štovatelja da ih spasi. Kušajte i vidjete kako je dobar Gospodin. Blago čovjeku koji se njemu utječe. Hvala. Prve poslanice svetoga Pavla apostola Korinčanima. Braćo, čaša blagoslovna koju blagoslivljamo, nije li zajedništvo krvi Kristove? Kruh koji lomimo, nije li zajedništvo tijela Kristova? Budući da je jedan kruh, jedno smo tijelo mi mnogi, da svi smo dionici jednoga kruha, riječ je Gospodnja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus mnoštvu: Ja sam kruh živi koji je s neba sišao. Tko bude jeo od ovoga kruha, živjet će uvijeke. Kruh koji ću ja dati, tijelo je moje za život svijeta. Židovi se na to među sobom prepirahu: Kako nam ovaj može dati tijelo svoje za jelo? Reče im stoga Isus: Zaista, zaista kažem vam, ako ne jedete tijela Sina čovječega i ne pijete krvi njegove, nemate života u sebi. Tko blaguje tijelo moje i pije krv moju, ima život vječni i ja ću ga uskrisiti u posljednji dan. Tijelo je moje tijelo istinito, krv je moja piće istinito. Ko jede moje tijelo i pije moju krv, u meni ostaje i ja u njemu. Kao što je mene poslao živi Otac, ja živim po Ocu. Tako i onaj koji mene blaguje, živjet će po meni. Ovo je kruh koji je s neba sišao. Neka onaj koji jedoše očevi pomriješe, tko jede ovaj kruh, živjet će u vijeke. Riječ je Gospodnja. Po evanđelskim riječima, uništili se i naši grijesi i naše pogreške. Yeah.
Draga braće i sestre, dragi prvopričesnici, danas je veliki dan za našu župu Nova Bukovica, veliki je to blagdan za sve, čitavu župu. Današnjem danu se veseli i raduje sam Bog, Isus Krist, Sveta Majka Crkva, čitava naša župa, roditelji prvopričesnika, svi mi. Najviše se vesele i raduju danas naši dragi prvopričesnici. Prvopričesnici, to je vaš dan. To je najljepši i najsretniji dan vašega života. To je dan kada će Isus po prvi puta doći u vaše srce pod prilikama kruha i vina u svetoj pričesti. Jednom su upitali generali francuskog cara Napoleona koji je njegov najljepši dan u životu. Oni su mislili da će im car reći da mu je bio najljepši dan u životu dan vjenčanja. Drugi su mislili da mu je najljepši dan u životu dan slavne bitke i pobjede, dan kada je bio okrunjen za cara, no car je odgovorio: najljepši dan u mom životu bio je dan prve svete pričesti. Jest, draga djeco, prva sveta pričest je sigurno najljepši dan u životu kršćanina. Možda to sada nećete sasvim osjetiti i doživjeti, ali kasnije, kada odrastete, tada ćete vidjeti i shvatiti da vam je bio doista dan prve svete pričesti najljepši dan u životu. Jednom je umirala jedna dobra majka. Bila je jako, jako siromašna, nije ništa imala. Imala je jedinca sina Ivana i teško je majka obolila. Približavala se smrt njezina. Majci je bilo teško ostaviti i rastati se sa svojim sinom, jer će dijete od njezinom smrću ostati siroće. Majka je savjetovala svoga sina, učila ga, govorila mu je da bude dobar, da bude poslušan, da ostane uvijek vjeran Bogu i svom rodu, da je nikada ne sramoti. Nije imala ništa da mu ostavi za uspomenu, imala je samo na ruci vjenčani prsten. Skinula je taj prsten sa svoje ruke i rekla: sinko, eto, ovaj prsten je moj dar tebi. To je uspomena od majke. Čuvaj ga, kad ga god pogledaš, sjeti se svoje majke. Braće i sestre, vidite, naš božanski spasitelj nije nam ostavio samo prsten, nije nam ostavio neku stvar za uspomenu kada je odlazio s ovog svijeta. Isus nam je ostavio svoje tijelo i svoju krv pod prilikama kruha i vina u svetoj pričesti. I evo, vi ćete, dragi prvopričesnici, za kratko vrijeme primiti Isusa po prvi puta u svoje srce. I upravo zato ćete primiti Isusa u svoje srce i to će biti najljepši, najsretniji čas, dan u vašem životu. Isus je Bog, Isus je put, istina i život, Isus je ljubav. Isus, jedini Isus, donosi sreću, mir, radost i veselje. Kada neki kralj ili car želi posjetiti neki grad ili kraj ili pokrajinu, tada se čiste ulice i putovi, kite se kuće, dižu slavoluci i zastave. A kada dolazi nebeski kralj k nama u svetoj pričesti, i mi onda moramo to isto činiti. I vi ste jučer, draga djeco, uredili stan svom dragom gostu. Svi ste se lijepo ispovjedili,
Sve ste lijepo uredili i očistili u svom srcu, u svojoj duši, a sada, eto, čekate Isusov dolazak. A kad dođe Isus u vaše srce, onda ga pozdravite, lijepo ga primite, zahvalite mu da ste ga mogli primiti i obećajte Isusu da ćete uvijek ostati vjerni Isusu, da ga nećete nikada se izdati, da ga nećete nikada zatajiti i ostaviti. Znajte, prvopričesnici, da će Isus ostati u vašem srcu sve dotle dokle teško ne sagriješite. Zato se čuvajte teškoga grijeha. Budite uvijek dobri, poslušni svojim roditeljima, učiteljima i starijima. Svaki dan se molite, dolazite redovno nedjeljama i blagdanima k Isusu na svetu misu, a često i često primajte Isusa u svetoj pričesti, u svoje srce. Onda ćete doista biti sretni i zadovoljni, jer ćete rasti u Bogu, Isusu Kristu, u vjeri, i onda ćete postići cilj svoga života, vječno blaženstvo. I na kraju, draga djeco, dragi prvopričesnici, ja vam iskreno i od srca čestitam na vašem današnjem danu. Zahvaljujem vam što ste to kroz 3 godine dolazili na vjernauk, spremali se za taj veliki dan, za doček s Isusom. Čestitam nadalje vašim roditeljima koji su vas rodili, odhranili, dopratili danas do oltara. Sigurno se oni s vama najviše vesele i raduju. Zahvaljujem se nastavnicima, učiteljima, zahvaljujem se časnim sestrama koje su vas spremale i pripremale za taj veliki dan. Konačno, zahvaljujem se svima koji su na bilo koji način pripomogli molitvom i žrtvama da smo mogli i možemo obaviti taj veliki dan, dan prve svete pričesti. Zahvaljujem se i slikarima, televiziji i svima koji su došli da ovaj veliki dan ovjekovječe. Amen. Sada ćete, dragi prvopričesnici, primiti svoju krsnu svijeću koja označuje vašu vjeru, povjerenje i ljubav prema Bogu. Taj dar vjere, ufanje, ljubavi primili ste još na krštenju. Vi ste tu vjeru učili od svojih roditelja i kroz vjernauk. Sada Isus želi da je očitujete i drugima svojom dobrotom, ljubavlju, praštanjem, kako nas je to učio i sam Isus. I zato ćete, dragi prvopričesnici, primiti svoju svijeću uz riječi: neka te Gospodin prosvijetli da budeš svima svjetlo.
draga djeco, dragi prvopričesnici, kada ste došli na ovaj svijet, bili ste u crkvi kršteni. Tada su umjesto vas, vaši kumovi, obećali da ćete vjerovati u sve ono što je Bog objavio i što nas Sveta Katolička crkva uči, da ćete svete zapovjedi Božje obdržavati i jačati se u milostima svetih sakramenata. Vi ste bili tada maleni, pa niste mogli ništa obećati. Sada ste ponarasli i prije nego što ćete po prvi puta primiti Isusa u svoje srce, sami ćete obnoviti ono što su kumovi kod vašeg krštenja obećali. A sada, eto, na pitanja odgovarajte jasno i glasno. Odričete li se grijeha da živite u slobodi djece Božje? Odričemo. Odričete li se zavodljivosti zla da vas grijeh ne nadvlada? Odričemo. A odričete li se Sotone, začetnika i vođe grijeha? A vjerujete li u Boga Oca svemogućega stvoritelja neba i zemlje? Vjerujete li u Isusa Krista, Sina njegova, jedina Gospodina našega, koji je rođen od Marije Djevice, trpio, bio pokopan, koji je od mrtvih uskrsnuo i sjedi s desna Ocu? Vjerujete li u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, Općinstvo Sveti, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? A sada svi zajedno pomolimo se Bogu kako nas je Gospodin naš Isus Krist učio moliti. Oče naš, sad svetu vodu. Kraljestvo Tvoje, volja Tvoja, duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našima, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. A svemogući Bog, Otac Gospodina našega Isusa Krista, koji nas je preporodio vodom i Duhom Svetim i koji nam je dao oproštenje grijeha, neka nas čuva svojom milosti u istome Kristu Gospodinu našem za život vječni. No.
Duh je plod rada i žrtve naših očeva. Za Krista Hristovog, ono je znak u kojem nam Isus darila svoje tijelo i svoju ljubav. Amen. Otvorenima i raspoloživima za sve što je lijepo i plemenito, kako
da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu i svojeg ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svoje svetlosti. Bože, ti daješ učinak svojim otajstvima. Molimo te da naše služenje bude sveto kao i tvoji darovi, po Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. Imamo od Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno. Svakda i svakde zakonjivati tebi, Oče sveti, po tvojom ljubljenom Sinu Isusu Kristu, riječi tvoje po kojoj se sve stvorio. Njega si nam utjelovljena po Duhu Svetom i rođena od djevice za spasitelja i otkupitelja poslao. Vršići tvoju volju, on tebi steče sveti narod, trpio na križu rata peta, smrtu ništa uskrsnuća objavi. Isto ga sa anđelima i sa svima svetima, slavu tvoju navještamo u glas govoreći. Thank you.
sve vijeke vijekova. Amen. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se moliti. Otče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hljeb naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nam dugove naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našima. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala. Daj milosti o miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak spasitelja našega Isusa Hrista. Njegove je kraljevstvo i slava i moć u vijeku. Gospodine Isuse Hriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kralješ u vijeke vijekova. Amen. Mir Gospodin bio vas da s vama. I s duhom Tvojim. Pružimo znak Kristova mira i oproštenja jedni drugima. Yeah.
Otče, Gospodine, žrtva koju smo prinijeli i primili, neka stojači. Da uvijek ostanemo u Tvojoj ljubavi, donosimo plod u postojanosti po Hristu, Gospodinu našem. Amen. Gledaj, kako radost lice miru meni, ja sam sretna, Otče, Majko, jer Isus Bog je danas došao k meni. Puno ste se žrtvovali, roditelji naši mili, ali ste uvijek svoje brige u svom srcu vjerno krili. Hvala ti, Majko, hvala, tata dragi, za sve što ste za me dali, vjeru, odgoj, dobar primi.
Filipović, Božica, Dočar, Goran, Muška, Vartaković, Domagoj, Rede, Vjetlostava, Pejević, Milica, Ćosić, Domenika, Ćosić, Milica, Kontić, Igor, Enić i Gurdi, Marina. Su svi dobri. Čujete. Danas je nedjelja, dan gospodnji, 27. lipanj, 13. nedjelja kroz liturgijsku godinu. A ova prva sveta pričest u našoj župi, završetak školske godine iz vjernauka i škole. Ova sveta misa služila se, prikazali smo u prvom redu za obitelj Piščević. Poldanje svete mise danas neće biti. U Četekovcu će biti sveta misa u 4 sata, a u Mikleušu 5 sati. Kroz ovaj tjedan slavimo ove svete i blažene. Sutra u ponedjeljak, 28. lipanj, sveti Irenej. Sveta misa na večer u 7 sati. Utorak, 29. lipanj, sveti Petar i Pavao. Prije su bili zapovjedani blagdani, bio je zapovjedani blagdan, a sada nije, ali mi slavimo kao zapovjedani blagdan. Stoga će nas Petrovo biti sveta misa ovdje u 8 sati za pokojnog Petra Drakšić. Poldanje svete mise neće biti jer moram na susjedsku pomoć u Čađavicu, jer je u Čađavici proštenje, posebno se slavi blagdan svetog Petra i Pavla. Na večer će ovdje biti sveta misa u 7 sati. Zapamtite i prenesite drugima. U srijedu je 30. lipanj, rimski mučenici. U četvrtak, 1. srpanj, sveti Šimun. U petak, 2. srpanj, sveti Oton. Prvi petak, sveta misa i pobožno srcu Isusovu, 7 sati na večer. U subotu, 3. srpanj, sveta Amalija. Ljubica, prva subota, pobožnost, 1. subota na večer u 7 sati. U nedjelju, danas 8 dana, je 4. srpanj, 14. nedjelja kroz liturgijsku godinu A i ujedno prva nedjelja u mjesecu srpnju. U nedjelju će biti sveta misa ovdje u župi u 10:30 za pokojnu Katu Šumski, u Četekovcu sveta misa u 4 sata, a u Mikleušu u 5 sati. Došao je novi broj novina, Glas koncila od današnjeg datuma. Evo samo nekojih naslova. Kardinal Stepinac bliže oltaru. Dokumenti o sektama. Minirana crkva u Rumi. Zaustavite nasilje u Bosni. Savjest u politici. Udovice i njihova prava. Ostaci komunizma u shvaćanju. Onda nevin, a strijeljan. Kako podnijeti progonstvo? Pismo seoskog župnika, političke mise, vjernauk prije abecede, hrvatski velikani, mali oglasi i drugo. Jer to su neki naslovi iz današnjeg vrlo važnog glasa koncila. Možete nabaviti i za svete mise na izlazu. Nadalje, organiziraju se duhovne vježbe za djevojke 7. i 8. razreda ovdje kod nas u Bukovici. Počet će sutra u ponedjeljak u 8 sati, koje će trajati 2 dana. Ponedjeljak i utorak, evo, pozivamo cure 7. i 8. razreda da se odazovu, eto, doći će iz Đakova da drže duhovne vježbe, duhovnu obnovu. Pa vas pozivam još jednom. Evo, zahvaljujem se svima koji su na bilo koji način radili, žrtvovali za ovaj lijepi, veliki dan, dan prve svete pričesti. Evo, sada ćemo primiti blagoslov svete mise, a onda ćemo otpjevati lijepu našu. I eto, da se zahvalimo i domovini.
da se ponosimo da smo članovi, da smo građani lijepe naše domovine Hrvatske. Iza lijepe naše ići ćemo svi, ići će djeca na zajedničko slikanje tu pred crkvom. A onda će biti zajednički doručak za prvopričesnike, a onda pojedinačno slikanje. Molim vas da djece da niko ne ide, najprije zajedničko slikanje, zajednički doručak, a onda pojedinačno slikanje. Sve što smo pripremili i što su vaši roditelji dali, eto sve moramo konsumirati, pojesti, jer tako ćemo iskazati im hvala, eto za to sve što su primili. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Blagoslivljajmo Gospodina. Thank you.
da će se vi morat malo tam lijevo i desno. Čujte, pa dajte im malo gore višnje, pa će biti bolje, ne moraju to. Malo ima i nema. Ne, stanite gore. Vi ostanite tu. Vi ostanite. Možete gore. Tako, drugi. Odlično. Super. Evo, sad ćemo još popisniti. Malo osmijeha više. Djeco, malo se smijte. Tako. Aj malo čiz. Svi tako. Ajde još jednoć. Da kiša ne pada. Ako malo se smijete, ajde, malo se smijete, hvala. Mario! E tako, da vas vidimo. Mario! Tako. Sad morate, čujte, sada. Dečki, malo se maknite. Nemojte na brzinu, ovo sad najljepše. Dečki, samo malo tamo. Raširite se gore, da niste nas vidite. Djevojčice, ajde, osmijek. Tako, krasno. Tako. Čekajte još jedno. Tako, malo osmijeha vidite. Malo se našli. Ajde, malo se. Tako, vino. Hvala. Čujte, sad slike. Sad slike dajte tati i mami svijeće. I onda idete tamo. Dolaze deči. Tamo. Čujte.
da ćete moći naručivati slike i kazete možete naručivati. Po čas, po čas. E, a sad neću. Tako, pogled. Čekajte, gledajte sad. Može, pazite još jednoć. Još jedan put. Nemojte gledati. Pazite. Lepo se nasmite, tako. Hvala. Dobro. Slike dajte tati mami. Daj mami tati. Daj mami tati. Daj mami tati. Daj mami tati. Tata i mama će E, posle ovog djevojke, čim jedete, idemo u crku za sliku. Djeco, kad budete gotovi, onda dođemo u crkvu. Znači, samo ćemo se sviđati, nećemo vani, idemo u crkvu, pred oltarom ćemo se sviđati. Tješa! Hoćeš ovaj nju? Ajde, curice, lijepo. Evo, dobije račun. Jeste sve stavili na ovaj? Dajte, ovo ćemo da ovo, to ćemo da nije, ovo treba i sam dati. Ovo ćemo staviti ovako, ukrasnimo. Ovo ćemo i poslije podijeliti. Pite stričike pušte. Kako stričike pušte? Vodi zlato, vodi zlato. Ima što je to?
Što ima čarica? Da mi se nema. Ajde, djeco, sve morate pojesti. Sve morate pojesti. Sve morate pojesti. Djete lijepo, slano, malo. Časna, ajte sam malo. Jel je, jeste se molili? Jeste se molili zajednički? Jeste molili zajednički? Pa kak, časna? Pa kak nisu zajednički molili? Blagoslovi gospodine nas i svoje darove koje će blagoti po darežljivosti tvoje po Kristu gospodinu našem. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, tako bijaše na početku, tako i sada. Slava Sina i Duha Svetoga. Dobar tek, sve što je tu morate pojesti, jeste čuli? A onda po redu ćete ići, svaki dobije dva sladoleda, jeste čuli? Ali ovo, ako pojedete ovo sve, polako da se ne utušite. Dobro, neće kiša padat, valjda. Aj, dobro. Dobri ste. Pa ne možemo cvijeće povesti. Nema puno, pa nije tako. Ovojte jako brzo jest, polako. Dobro. Djeco, pitajte mamo posle, neki su uzeli još ovo ako nije uzeo uspomenu, vidiš što je krasno. Unutra ti piše odluka šta, kakav će biti u životu, gledaj. Mama je uzela nečije. Kaže, nijedan dan neće biti bez molitve. Što? Ovo je to. Sve se s njima dogovaraju. Ja ne znam, imamo tako. To stoji i tako ne možemo to dobiti. Ozbiljno. Ajde, koji su za rata? Ajde, dečki! Thank you.